Zašto se svaki dan u svijetu bilježi sve više potresa? Razlog je taj što trenutno zračenje iz svemira zagrijava i destabilizira jezgru našeg planeta i svih planeta u našem sunčevom sustavu. To uzrokuje pregrijavanje i podizanje magme na zemljinu površinu. Kada se uzlazna vruća magma susreće s hladnim tokom koji se spušta, uzrokuje nuklearnu eksploziju koja se bilježi kao potres dubokog žarišta. Takvi potresi sada se bilježe sve češće. Dodatno, vruća magma koja dospjeva na površinu zemlje zagrijava ocean koji zbog onečišćenja plastikom ne ispušta toplinu u atmosferu i pregrijava se. To dovodi do pojačanih uragana, oluja i poplava. Svakodnevno ćemo svjedočiti daljem pogoršenju situacije. Hitno je potrebno udružiti prave znanstvenike koji će proučiti ovo zračenje i pronaći način zaštite od njega. Da bi se to dogodilo, cijela globalna zajednica to mora zahtijevati. U tom slučaju, oni koji su u poziciji vlasti neće moći ignorirati zahtjeve ljudi. Stoga je ključno da svi bez iznimke na svojim društvenim mrežama pokrenu temu o važnosti stvaranja jedinstvenog znanstvenog centra. Za detaljne informacije o tome što se događa na planetu i kako djelovati, pogledajte Međunarodni online forum Globalna kriza – odgovornost.